Godina dana intenzivnog rasta cijena ostavila je prve negativne posljedice po standard građana. Razlika između bogatih i siromašnih je sve izraženija, a teško se s rastom cijena nosi onaj takozvani ekonomski srednji sloj. Interesantno jeste da zapravo ta inflacija je počela predstavljati problem, pa su zapravo središnje banke počele poduzimati određene mjere kako bi je ograničili. To ograničenja daju neke već prve rezultate i dolazi do usporavanja zapravo inflacije kako u eurozoni, a i naši statistički podaci, odnosno statistički podaci Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, govore da je inflacija u 12. mjesecu prošle godine negdje oko 14,8% i da zapravo je usporava, odnosno smanjena je u odnosu na 11. mjesec za nekih 6%. Inflacija je po svemu dosegnula svoj vrhunac i cijene ne bi trebale ići dodatno prema gore. Međutim, po riječima profesora Živka, ne smije se isključiti činjenica da je inflacija koju svjedočimo posljednjih godinu dana rezultat dvaju uzroka koji samo na prvu izgledaju kao nepovezani. S jedne strane, to je buđenje ekonomije nakon dugogodišnje politike jeftinog novca u monetarnoj sferi i s druge strane rata u Ukrajini. Tako da još uvijek imamo ovaj problem na strani opskrbe, odnosno kanala opskrbe, dobavljanja zapravo roba i usluga i te nestabilnosti na globalnoj razini tržišta, a ovaj dio monetarnog se pokušava rješavati kroz mjere monetarne politike. I naravno, ovisi o tome kakva nas godina čeka, glede zapravo klimatološke situacije, pogotovo onoga što se vezati za poljoprivredu, odnosno za energetiku. U cijeloj krizi određene mehanizme za upravljanje inflacijom imala i sama država. Evo, jedna od tih je ovo što rade centralne banke posljednje zapravo skoro svako malo podižući referentne kamatne stope kako bi taj novac učinile skupljim i usporile potražnju. Naravno, tu je drugi set mjera koji se odnose na ograničenje cijena koje mi nismo preferirali niti koristili u Bosni i Hercegovini, odnosno smanjenje pojedinih komponenti koje ulaze u kalkulaciju konačne cijene roba i usluga. Profesor Živko napominje kako i sami građani moraju biti racionalni kako bi lakše iznijeli teret rasta cijena i udar na kućne proračune. Moramo upravljati troškovima, moramo kupovati ono što zapravo stvarno trebamo. Ne smijemo zapravo raditi izlete i kupovati stvari koje smo nekad mogli sebi priuštiti, a zapravo sad već postaju, da kažem tako, luksuz ili nepotrebne. Moramo se više usmjeriti na jeftinije proizvode, ali mislim na proizvode zapravo domaćih trgovačkih lanaca i nebrendirane proizvode. Moramo koristiti aplikacije koje nam daju mogućnost kako pronaći proizvod koji je jeftiniji. Važno je voditi računa i o potrošnji električne energije, a u svemu tome ako imate priliku za neki dodatni izvor zarade, iskoristite ga.